Jeste li ikada stavili sodu bikarbonu u med? U ovom kratkom videu ću vam pokazati zašto bi to trebali napraviti i šta će se desiti. Prvo što će vam trebati je jedna žlica što kvalitetnijeg meda. Vi možete naravno koristiti i najjeftiniji med, ali jeftini med je uvijek pun šećera i smeća. Zatim dodajte jednu žlicu svima nam poznate sode bikarbone. I potreban nam je još jedan sastojak, a to je jedna žlica običnog jogurta. Sve dobro miješajte 1 minutu. Sigurno se pitate zašto sve ovo radimo. Kombinacija meda, sode bikarbone i jogurta značajno usporava starenje kože i smanjuje bore kod muškaraca i žena. Koristim ovo već 30 godina i moja koža izgleda znatno mlađe u usporedbi s mojim prijateljima. Zašto je ovo toliko učinkovito? Med je bogat antioksidansima koji pomažu u borbi protiv slobodnih radikala koji su jedan od uzroka starenja kože. Jogurt, zahvaljujući mliječnoj kiselini, potiče regeneraciju stanica što pomaže u smanjenju finih linija i bora. Soda bikarbona pomaže u njenom pilingu, uklanjanju mrtvih stanica kože i poticanju svježeg mladolikog izgleda. Redovita upotreba ove kombinacije može pridonijeti zdravijoj, glađoj i mlađoj koži. Ovu masku možete koristiti 1 do 2 puta tjedno, ovisno o vašem tipu kože i potrebama. Ako imate osjetljivu kožu, počnite s jednom primjenom tjedno i pratite kako koža reagira. Masku držite na koži 10 do 15 minuta. To je dovoljno vremena da aktivni sastojci prodru u kožu i pruže hidrataciju, peeling i njegu. Nakon toga isperite masku mlakom vodom. Smjesu možete čuvati u frižideru do 3 dana. Budući da sadrži sastojke bez konzervansa, najbolje je koristiti što je moguće svježije. Prijatelji, bilo bi nam drago da podijelite ovaj video sa prijateljima kako bi i oni ostali vječno mladi. Hvala vam.